Sponzorirana emisija Eurolink, emisija Cenzure Plus i Radio Dalmacije, kojom promoviramo ideje slobode, solidarnosti, ljudskih prava, socijalne sigurnosti i stabilnog mira. Eurolink, srijedom od 10.15 na Radio Dalmaciji. Hrvati bez interesa za prve izbore u Europski parlament, naslov je kojim europski mediji izvještavaju o proteklim izborima za EU parlament. Analitičari nizak odaziv od 20,74% objašnjavaju biračkom percepcijom da su izbori bili nevažni. Unatoč slabom odazivu, dužnosnici su izbore proglasili povijesnima i ključnim korakom na putu obilježenom godinama teških reformi, piše Euronews. Umjesto izborne kampanje imali smo nekoliko tjedana virtualne izborne tišine. Prema nekima, entuzijazam Hrvata za članstvo u EU nestao je, dok je izlaz iz krize u eurozoni i dalje neizvjestan, prenosi Associated Press, dodavši kako najnovija ispitivanja javnog mnijenja pokazuju da tek nešto više od 50% hrvatskih građanki i građana podržava učlanjenje svoje zemlje u EU. Euroaktiv u svojoj analizi naglašava rekordno ignoriranje izbora za Europski parlament. Neslavni rekord drži Slovačka kada je 2009. godine izašlo svega 19,63% registriranih birača. Odmah iza Slovačke je Litva s 20,54%. Vijest o hrvatskim izborima za EU parlament, osim europskih, prenijeli su i azijski te kanadski mediji. Eurolink, naš doprinos demokraciji. Zašto je izlaznost na ove izbore bila tako loša, razgovaramo s profesorom Bertom Šalajem s Fakulteta političkih znanosti u Zagrebu. Počinje li, profesore Šalaj, blijediti entuzijazam hrvatskih građana i građanki za članstvo u Europskoj uniji? Pa to je sigurno jedan od razloga zbog koje građani nisu izašli na izbore, ali nije isključivi. Mislim da blijedi entuzijazam za politiku i naše političke elite. Glavni razlog, po mom sudu, iako bi to naravno trebalo da istraživati, je što građani više ne vjeruju našim etabliranim političkim elitama. Ne vjeruju HDZ-u, ne vjeruju SDP-u, ne vjeruju politici općenito, dakle zbog toga nisu htjeli izaći na izbore. S druge strane, kampanja koja je zapravo bila kampanja bez kampanje, nije ni one neotočne potaknula da izađu na izbore i daju svoj glas nekome. I treće strane, ovo što smo spomenuli na početku, građani su svjesni da je i Europska unija u krizi i da tamo i u drugim državama se događaju problemi, tako da misle da ovo zapravo ovi izbori nisu bili toliko važni. Sve u svemu, nekoliko je tu, rekao bih, nekoliko elemenata koji su onda svi zajedno u toj sinergiji doveli do stvarno vrlo niskog odaziva građana na izbore. Je li građankama i građanima poznato što će europski parlamentarci raditi? Pa ja mislim da nije. Ja mislim da im nije poznato što će zastupati, a to je još važnije. Mislim, što će raditi, to je u ovom tehničkom smislu, ali koje ideje će zastupati, kako hrvatski zastupnici vide, kako bi se Europska unija trebala razvijati, u kojem smjeru, koji su osnovni problemi Europske unije, kako će se Hrvatska snalaziti tamo. To je ono što u ovoj kampanji nismo ništa čuli. U ovoj kampanji nije otvoren niti jedan važan problem, tako da se čini da to će tek sad doći na dnevni red, tako da ja vjerujem da među građanima, iako naš predsjednik kaže da se svako može i informirati u roku sat vremena, ja ne vjerujem u to. Puno su dublji problemi Europske unije, puno je tu više interesa i puno će vremena treba da shvatimo da Europska unija i njen politički sustav će zapravo sad biti dio, interni dio našeg sustava i da odluke donesene u Briselu, Strasburu će utjecati na naše živote. To naši kandidati i naši budući zastupnici nisu građanima objasnili. To nas tek čeka. Eurolink, srijedom od 10.15 na Radio Dalmaciji. Cenzura Plus u suradnji s Radio Dalmacijom producira ciklus emisija Eurolink, kojima će informirati i educirati građanke i građane o svim važnim procesima pristupanja Hrvatske u Europsku uniju. Za sva pitanja i prijedloge kontaktirajte nas putem stranice www.cenzura.hr ili pišite na mail cenzuraplus@cenzura.hr. Emisija Eurolink pripremljena u sklopu projekta Informiraj se
i odluči, financiranog sredstvima Europske unije u okviru programa IPA Info 2010. Sadržaj emisije odgovornost je udruge Cenzura Plus, te ne odražava nužno gledište Europske unije. Eurolink, naša veza s Europom. Slušali ste sponzoriranu emisiju.